pričali, inače baš branite Vukovara. Kako ide kod vas? Moglo je biti bolje. Hvala na dolasku i odazivu evo na ovu tiskovnu u povodu obilaska terena Užeg predsjedništva Domovinskog pokreta. Gdje smo evo tim povodom danas u gradu Varaždinu i Varaždinskoj županiji. Naš je cilj današnjeg dolaska vamo nastavak procesa obilaska i upoznavanja ljudi na terenu širom Republike Hrvatske, utvrđivanje tog stanja na terenu i naprosto izrada novog koncepta za dane i godine koji su pred nama. Ono što mogu reći, što me izrazito veseli, da evo, u razgovoru s gospodinom Novoselcem i ljudima okolo njega, ali evo i kroz ovaj kratki kontakt ovdje u Varaždinu, moram reći da mi nikada nije bilo jasno zašto na neki način je jedna domoljubna priča, katolička priča, priča, hrvatska priča, možda najbolje reći, uvijek je zazirala u političkom smislu od Zagorja, od sjevera Hrvatske. Smetalo mi to i prije dok sam bio u nekakvim ranijim političkim pričama i mislim da to je jedan grijeh kojega moramo ispraviti, jer naprosto kad promišljamo o Varaždinu, o Zagorju, o Krapini, Međimurju, tu je neupitno se nalazi vrlo domoljubno kućanstvo, vrijedni ljudi, ljudi odani vjeri, crkvi, i to su zapravo postulati uz domovinski rat, naravno, domovinskog pokreta. To su naši nekakvi osnovni zadani temelji, naravno uz otvorenost prema svim drugima koji drugačije razmišljaju, ali ovo je otprilike kako mi razmišljamo i vrijednosti koje mi baštimo. Ja evo ne bih više, toliko bi za, ako nema nekih pitanja.